Chválim Isus Mária, dobar dan, možno dobrá večer. Sve vás srdačno pozdravljam. Dolazi mi na pamet da možda tek sada netko se ustao pa kažem dobro jutro. I danas smo u hladovini Hrasta Mamre i danas želimo vidjeti Boga kroz biblijski tekst. Danas ćemo uzeti u obzir i razmatranje Markovo evanđelje, 4. glava, 35. redak do 41. redka. Pa evo, poslušajmo. A vi pratite tekst na ekranu. U večer istoga dana kaže im: prijeđite prijeko. Oni otpuste mnoštvo i povezu Isusa kako već bijaše u lađi. A pratile su ga i druge lađe. Na jednom nasta žestoka oluja. Na lađu navale valovi, te su je već gotovo napunili. A on na krmi spavaše na uzglavku. Probude ga i kažu mu: učitelju, zar ne mariš što ginemo? On se probudi, zaprijeti vjetru i reče mu: utihni, umukni. I smiri se vjetar i nasta velika utiha. Tada im reče: što ste bojažljivi? Kako nemate vjere? Oni se silno prestrašiše, pa se zapitkivahu: tko li je ovaj da mu se i vjetar i more pokoravaju? Dragi moji, često pod utjecajem filma koji nas ostavlja neki snažan utisak, osjetiš to u svom srcu, se nešto dogodilo nakon filma, jednostavno poželimo postati poput glavnog lika. Zar nije bilo tako? Sjetite se svojih prvih filmskih idola, sjetite se oduševljenja poznatim glumcem ili nekim drugim umjetnikom, poznatom facom. Svaki kršćanin bi se trebao oduševiti Isusom. I to tako da bez prestanka i posvuda traži njegovo lice. Svaki čitani odlomak Svetoga pisma mora u nama potaknuti lavinu čežnje za Isusom. Događa li se tako s nama? Čitamo da su se ljudi u Kafarnaumu ostavljali svega kako bi mogli slušati Isusa. Bili su oduševljeni Isusom. Dolazilo ga je slušati cijelo mnoštvo. Svi su živjeli za taj trenutak jer su željeli znati tko je taj Isus i o čemu govori. Možda u pitanju nisu bila samo iskustva čudesa, nego prije svega oni su željeli vidjeti njegovo lice. Željeli su ga pogledati. To je lice nekoga tko je predivan. On donosi novi nauk. U sili Duha Svetoga. Takva bi čežnja za potragom Isusova lica trebala biti uvijek u nama, pa čak i tada kada nas zlo iskušava. Kada osjećamo slabost svojega grijeha i nemoći. Potrebna nam je takva osoba koja će stati pokraj i reći zlu: umukni, izađi iz njega. Potrebna mi je takva osoba koja ima toliko snažnu riječ da kada je izgovara, ta riječ je djelotvorna. Kaže i to se događa, zlo nestaje. Dobra je vijest u tome da mi Isusovo lice možemo vidjeti. Dragi moji, to su vaša lica. Crkva je Krist i mi smo crkva. On je u nama. Crkva to nije oni tamo neki. Ne, crkva si ti. Zato je tako teško kad netko nedostaje u zajedništvu, kada tvoje mjesto u klupi je prazno na nedeljnoj svetoj misi. Mi smo njegovo tijelo. Mi smo njegovo lice. Slika ovoga lica nije možda do kraja ista kao što je njegovo lijepo lice. Ovo lice ima umoran pogled, ima podočnjake, unakaženo je grijehom, trpi zbog grijeha. Možda to više sliči Isusovom licu kada je visio na križu. No svakako, to je njegovo lice, to je njegova crkva, to je njegovo tijelo. Thank you.
Dragi moji, ajmo si postaviti pitanje. Volim li Isusovu crkvu? Jesam li njoj istinski predan? Jesam li spreman umrijeti za crkvu? A sada mali test. Što osjećaš kada čuješ rečenice? Bog da, ali crkva ne. Vjerujem, ali ne prakticiram. Produhovljen sam, ali nisam religiozan. Moguće da su te rečenice istiniti izazov za tebe i za mene. I možda se zgražavaš. Pokušaj još jednom postaviti si pitanje, volim li crkvu koja je griješna i slaba? Upravo u takvoj crkvi možeš susresti Isusa, njegovo lice i silu koja izlazi iz njega. Naravno, to nije nikako poziv na grijeh ili na to da ostanemo u našim slabostima. Suprotno, crkva je u isto vrijeme i sveta i griješna. To je poziv na još veću ljubav prema crkvi koja nikoga ne osuđuje. Takvo je za sada jedino Kristovo lice kojemu imamo pristup i možemo ga vidjeti kad poželimo. To je crkva. Kristovo tijelo, sam Krist, koja staje pred tobom i govori zlu u tebi. Umukni i izađi iz njega. I ono izlazi. Čut ćeš te riječi tada kada kreneš putem molitve, praštanja i sakramenata. Želim danas reći, ne zato što sam svećenik, nego slab sam i griješan čovjek, ali volim crkvu Kristovu. Crkva je najsvetije mjesto na svijetu, bez obzira na to što drugi govore. Uvjeri se sam. Pođi putem crkve, jer tu je Euharistija u kojoj primaš samoga Boga. Oni koji ga primaju imaju život u sebi. Tu je Isus na dohvat ruke. On je prisutan u sakramentima i u svojoj riječi. On u svojoj crkvi kaže zlu, umukni i izađi iz njega. I što se događa? Ohrabrimo se i povjerujmo u to da smo pozvani biti sveti. Ali izbjegavajmo grijeh, čuvajmo se grijeha. Na sve vas koji želite još više upoznati crkvu, koji želite se skloniti pod okrilje crkve, pod krila, kako Bog kaže, nosio sam vas na orlovskim krilima, zazivam Boži blagoslov. Neka i dalje vas prati Gospodin svojom sjenom koja prolazi kroz hrast mamre, koja dodiruje moje i tvoje srce. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.